Bogata je športska godina iza nas, gradonačelniče. Dobra večer i prvi puta došli na RK Nexe TV. Hvala lijepo, evo, lijepo je biti na RK Nexe TV, lijepo je biti na ovoj večeri i svakako sjetiti se svega što smo lijepo radili u 2011. godini, makar smo evo već duboko sportski i uspješno zagrizli u 2012. Po prvi puta je zajednica športskih udruga Grad organizirala ovu proslavu, ovaj dodjelu nagrada na ovaj način. Mislim da je to tako i trebalo biti, da su ovi naši športaši i športašice to i zaslužili. Kako ste vi zadovoljni prije svega športskom 2011? Pa evo, apsolutno sam zadovoljan i ovim načinom dobivanja priznanja, odnosno dodjele priznanja najuspješnijim sportašima. Lijepa i namjera bila, znači, da se u sportskoj dvorani i na kraju božićnog turnira sa nekoliko stotina zaljubljenika sportskih uruče te nagrade, jer stvarno na neki način se ponovno poklonimo onima koji su te sportske uspjehe tada bili ostvarivali u godinama iza. Ali evo, ovo je možda i poseban jedan puno intimniji i ljepši način, svečaniji možda, uručiti te nagrade u ugodnom ambijentu i samoga hotela Park. Evo, tu smo svi koji trebamo biti, znači i članice i članovi naših sportskih klubova, izrazito uspješnih u prošloj godini, ali svi oni koji skrbe o sportu u gradu, znači i voditelji, i treneri, i predsjednici uprava, članovi uprava, direktori tih klubova, naših udruga sportskih, evo, koji ostvaruju rezultate, predstavnici i ustanova grada, evo, svih naših škola, vrtića, tu su i predstavnici, naravno, i svi članovi izvršnog odbora sportske zajednice, gradski vijećnici i mjesni odbor, evo, stvarno svi koji na neki način skrbe o onima koji ostvaruju te rezultate našim sportašicama i sportašima. 2011. godina, evo, stvarno je izrazito uspješna, vidimo to i po našim laureatima, oni koji su i pojedinačno osvojili izuzetno vrijedne nagrade, znači u sili, moram reći, i tisuća sportaša u Našicama i mnogih izuzetno dobrih rezultata i na nivou grada, znači, ali i na državnom nivou, a pogotovo na europskom nivou, nije lako, znači, ni nominirati, a pogotovo izabrati one najkvalitetnije, najbolje. Evo, ove godine su to Karmen Dragičević, naša odbojkašica, i Franjo Lelić, evo, član RK Nexe. I naravno, RK Nexe kao najbolji klub. Imamo ovdje i niz, znači, onih perspektivnih mladih sportašica i sportaša koji su i sada svojim primjerom, znači dobivanjem ovih priznanja, sigurno povukli na neki način i one koji to žele postati svih ovih idućih godina, a i oni su vjerojatno oni možda koji će u sljedećim godinama biti i najuspješniji sportaši. Evo, u svakom slučaju, ono što ne možemo zaboraviti je uspjeh RK Nexe i SEHA Lige, znači, evo, koja je po prvi put na ovim prostorima uopće organizirana i gdje ostvarujemo izuzetno odlične, dobre rezultate, ali pogotovo evo i ovaj Europski kup gdje smo ušli u četvrto kolo, znači, evo, to je jedan niz sjajnih i godina, ali i rezultata koji je rezultirao u 2011. evo, jednom najvišim nivom koji može u 2012. biti još i nadmašen. Uzeli ste mi riječ iz usta. Hvala vam najljepša. Hvala vama, evo, stvarno puno sreće svim našim sportašicama i sportašima, osobito rukometašima rukometnog kluba Nexe, cijeloj upravi, naravno, i svim navijačima i nama u gradu. Evo, želimo da taj uspjeh bude, znači, još veći u 2012. Želimo im pobjede i na europskim parketima, ali pogotovo na našem našičkom parketu. Bili ste nam do sada čest gost u dvorani, nadamo se da se ta tradicija neće mijenjati ni u 2012. Naravno, evo, jednako kao što je ugodno biti ovdje na dodjeli najboljih sportaša, tako je ugodno i gledati najbolje sportaše. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa.